Sutra u prvom delu dana oblačno, mestimično s kišom i snegom na planinama. Obilnije padavine očekuju se na jugu zemlje. Posle podne i uveče očekuje se postepeni prestanak padavina. Hladan vazduh zadržava se u našoj zemlji. Najviša dnevna temperatura do 15 stepeni. Umereno do potpuno oblačno, mestimično s kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Posle podne i uveče postepeni prestanak padavina i delimično razvedravanje. Jutarnja temperatura od 3 do 7, najviša dnevna od 11 do 15 stepeni.